S 27 godina Vjekoslav je počeo osjećati promjene na svojem tijelu, a onda je uslijedila dijagnoza. Dobio sam multiplu sklerozu G35, to bi bilo negdje 2016. godine, ali bolest vuče dosta ranije. Ajmo reći 3 do 4 godine prije, već počelo nekako se manifestirati. Gubitak snage u početku, onda je krenulo na hod. Od tada mu se život promijenio. Njegovo je stanje, kaže, misterij, a ima primarno progresivni oblik. Nemoć. Da ti ne možeš jednostavno podići nogu, ustati iz kreveta i takve stvari. To je nešto najgore. Gubitak snage i spastičnost ono je što je kod njega izraženo, a zato mu u posljednje vrijeme kod toga itekako pomaže odijelo Exopuls Moli. Ja sam u 6. mjesecu koristim to odijelo i u početku naravno ne vidi se tu rezultate, ali vide se nakon nekog vremena, pogotovo oko spazmičnosti. Stvarno je smanjio, drastično je smanjio. Spazmi su gotovo nestali, a uz odijelo koje se nosi svaka 2 dana po 60 minuta, život mu je jednostavniji. Praktički ti ko da vježbaš. Desna ruka, ona zna kao da mišić radi, da ulazi nešto u njega. A benefit koji vidim i snaga. Vjekoslav je jedan od 60 korisnika koji su kupili i koriste odijelo Exopuls Moli, a više od 300 ljudi prošlo je njegovo testiranje. Namijenjeno je za korisnike koji su oboljeli od multiple skleroze, cerebralne paralize, moždanog udara, spinalnih ozljeda i ostalih neuromišićnih bolesti. A sastoji se od 3 dijela. Jakne, hlače i kontrolne jedinice. Jaknica i hlače imaju 58 elektroda u sebi, koje ovisno o stanju pacijenata. Isprogramiramo nekakav intenzitet koji iz njima ovisi o poteškoćama koje ima, olakšavaju svakodnevni život. Svaka indikacija je posebna, a uvijek se prethodno obavlja testiranje, kako bi se vidjelo kakav će biti učinak na pojedinca. Kod osoba koje imaju spazme, smanjuje se spazam, koje imaju mišiće koji su pasivni, njih aktiviramo. Osobe koje pate od nekakve kronične boli, također možemo ublažiti tu bol. I na taj način donekle olakšati život.